Dobro večer. I danas je u većem dijelu zemlje prevladavalo sunčano, što pokazuje i ova satelitska slika na oblake, gdje možemo vidjeti prostrano polje vedrine. Poslije podne uz umjereni jak razvoj oblaka, mjestimice bilo pljuskova i grmljavine. Duž obale je puhala umjerena, mjestimice i jaka bura, koja je sredinom dana oslabjela. Prema sinoptičkoj karti sutra ćemo se nalaziti u polju malo povišenog tlaka zraka, a zbog zadržavanja male količine vlažnog zraka atmosfera neće biti posve stabilna. Sutra u istočnim krajevima pretežno sunčano i vruće. Ujutro ponegdje uz mogućnost kratkotrajne magle i to uglavnom u Posavini. Tijekom dana uz umjeren razvoj oblaka mala je mogućnost pljuskova i to uglavnom u zapadnoj Slavoniji. Najniža jutarnja temperatura zraka od 17 do 19, a najviša dnevna oko 32 ili 33 stupnja. I u središnjim krajevima slično, pretežno sunčano i vruće uz povremeno umjeren sjeveroistočni vjetar. Temperatura slična kao na istoku. Na sjevernom Jadranu sutra sunčano i vruće. U gorskim krajevima uz povremeno više oblaka mala je vjerojatnost lokalnih pljuskova. Uz obalu će ujutro puhati umjerena, podno Velebita, mjestimice jaka bura koja će do sredine dana oslabjeti. Najniža temperatura od 14 do 16, na moru između 22 i 24. Najviša dnevna uglavnom od 29 do 33. Na srednjem Jadranu pretežno sunčano, a u unutrašnjosti Dalmacije uz umjeren razvoj oblaka mjestimice su mogući pljuskovi i grmljavina. Ujutro slaba do umjerena bura, a zatim zapadnjak i sjeverozapadnjak. Biće vruće s dnevnom temperaturom od 31 do 34 stupnja. Slično će biti i na južnom dijelu, većinom sunčano i vruće, a poneki pljusak uglavnom je moguć u Konavlima. Vjetar slab do umjeren zapadni i jugozapadni. Idućih dana u unutrašnjosti pretežno sunčano i vruće. Uz umjeren razvoj oblaka ponegdje može biti pljuskova i to uglavnom u Gorju i unutrašnjosti Dalmacije, vjetar većinom slab. I na Jadranu idućih dana većinom sunčano i vruće uz tople noći, kada se temperatura zraka neće spuštati ispod 20 stupnjeva. Mala vjerojatnost za pljuskove bit će potkraj četvrtka. Vjetar većinom slab, zapadni i jugozapadni, prema otvorenom moru sjeverozapadni. Dakle, idućih dana i dalje pretežno sunčano i vruće, s dnevnom temperaturom zraka ponegdje i do 35 stupnjeva. Ugodan vam nastavak večeri.